Dobar dan, mi smo djelatnici Osnovne škole Ivana Lorića u Sinju i voditelji izvannastavne aktivnosti Mladi planinari Leteći medvjedići. Ja se zovem Rozana Ivković-Urić i učiteljica sam povijesti i geografije. A moje ime je Jure Poljak i ja sam učitelj biologije, prirode i kemije. Povodom obilježavanja 1100. godine obljetnice Hrvatskog kraljevstva, kao voditelji izvannastavne aktivnosti, osmislili smo projekt Putevima kralja Tomislava, povezavši planinarenje, prirodu, geografiju, povijest i informatiku. Cilj je ovoga projekta upoznavanje s povijesnom baštinom Hrvatske i hrvatskim identitetom u Bosni i Hercegovini, planinarenje poboljšati kognitivne sposobnosti, smanjiti stres i anksioznost te povećati samopouzdanje kod naših učenika. Planinarenje nam služi kao alat i metoda za digitalnu detoksifikaciju. Usponu na planinu Tušnicu i planinareći stazom hrvatskih kraljeva, učenici su se upoznali s ljepotama krajobraza Bosne i Hercegovine i srednjovjekovnom hrvatskom poviješću pomoću različitih web alata. Članovi za nastavne aktivnosti dobili su zadatak istražiti izvanmrežne aplikacije Aldorektiv, uz pomoć kojih su pronašli i isplanirali svoje planinarske rute, aplikaciju Guide GPS, uz pomoć kojih su izračunali duljinu staze hrvatskih kraljeva, te Air Alpine Guide, aplikaciju za identificiranje naziva vrhova. O našim smo usponima izradili i video zapise. Na radionicama učenici su spojili korištenje digitalnih alata s izradom praktičnih radova. Učenici su istražili povijesne izvore o kralju Tomislavu te dijelove prepisali na papir tehnikom kaligrafije. Želeći dočarati važnost i starost povijesnih izvora, prelijevali su ih otopinom kalijeva permanganata i sušili na limu te palili. Sve su istraživanja i zadatke prezentirali drugim učenicima pomoću PowerPoint prezentacija, MP4 zapisa i video zapisa. Izradili su nekoliko društvenih igara. U alatu Canva izradili su igru hrvatskih kraljeva, a u GIMP alatu Puzzle kralja Tomislava. Društvenu igru Kolo sreće s pitanjima o hrvatskom kralju Tomislavu izradili su u WordWallu. Svrha igara je poticanje razvoja kognitivnih sposobnosti, socijalnih vještina i samopouzdanja. U digitalnom alatu Pixton izradili su strip od kralju Tomislavu. Svojim smo radom upoznali učenike na važnost suvremene tehnologije, ali važnost offline aktivnosti kao metode za digitalnu detoksikaciju. Svoj smo rad uklopili u temu ravnoteže života u digitalnom dobu. Svojim smo radom navodili učenike na aktivno učenje i stavili ih u središte nastavnog procesa, jer su trebali istraživati, promišljati i djelovati. Projektom smo pomogli razvoju dječje kreativnosti, inovativnosti i kritičkog mišljenja. Ovaj nam je projekt pomogao da bolje upoznamo želje i mogućnosti današnjih učenika, a ujedno i pokažemo njima da uočavaju koji su prave vrijednosti.